Dakle, tvorba riječi jezična je pojava pri kojoj od jedne ili više riječi nastaju nove riječi. Dio je gramatike koji na temelju postojećih riječi opisuje načine stvaranja novih. Imamo dva osnovna tvorbena postupka. To su izvođenje i slaganje. Izvedenice su tvorenice koje su motivirane jednom polazičnom riječi. Na primjer, hrvatski od hrvat, nesretan od sretan, životan od život, te primorje od more. Složenice to su tvorenice koje su motivirane dvijema ishodišnim riječima. Na primjer, srednjoškolski od srednja i škola, tekstopisac od tekst i pisac, književno-povijesni od književnost i povijest. Tvorbena veza. U tvorbi riječi razlikujemo polazišnu riječ, odnosno tvorbenu osnovu, te tvorenicu, riječ koja nastaje tvorbom. Na primjer, imamo tvorbenu osnovu grad, tvorenica bi bila gradski. Tvorbena osnova zajednički je dio tvorenice i osnove riječi. Na primjer, imamo tvorbenu osnovu kip, tvorenica bila bi kipar. Od tvorbene osnove kipar imamo kiparov, kiparski, kiparstvo. Tvorbena je veza izravno i sadržajno podudaranje tvorenice s polazišnom riječi. Na primjer, vrt, vrtić, kuća, kućni, grad, gradski, ples, plesni. Imamo izraznu vezu, to je kada osnovna riječ i tvorenica imaju zajednički niz glasova koji ukazuju na njihovu povezanost. Kip, kiparski. Sadržajna veza, to je kada osnovna riječ i tvorenica imaju zajedničko temeljno značenje. Kip je lik izrađen u nekom materijalu. Kipar je čovjek koji izrađuje kip. Korijen riječi. Korijen riječi čuva temeljno značenje svih riječi u jednoj porodici. Određujemo ga usporedbom riječi u tvorbenoj porodici. Tvorbena porodica nju čine sve tvorenice među kojima postoji tvorbena veza, to jest sve riječi načinjene od istog korijena. Na primjer, imamo riječ drvo. Tvorbena osnova bila bi drv, što bi značilo da onda možemo dalje napisati drvar, drvce, drven, drvni, drvosječa i tako dalje. U riječi more, tvorbena osnova bila bi nam mor, tako da možemo napisati morski, mornar, primorje, podmorje, mornarica. Evo, na primjer, jednog prikaza utvrđivanja tvorbenog načina. Imamo tvorenicu brodić. Preoblika bi bila mali brod. Analiza, tvorbena osnova bila bi brod, sufiks bi bio ić, što bi značilo da je to sufiksalna tvorba. Zatim imamo tvorenicu bez osjećaja. Preoblika koji je bez osjećaja. Analiza bi bila bez kao prefiks, osjećaj kao osnova, te an kao sufiks, što bi značilo da je to prefiksalno-sufiksalna tvorba. Onda, na primjer, ajde Filipe. Znači, toplomjer, slaganje, kuma, izvođenje, kovanica, izvođenje i tračnica i također izvođenje. Dobro, ajde ostale su još dvije, Filipe, pa završi te dvije. Cestogradnja, slaganje i kratkotrajan slaganje. Dobro. Evo ga. Time smo prošli treći zadatak, te ćemo prijeći na četvrti. U četvrtom zadatku trebali smo provesti tvorbenu analizu zadanih riječi na temelju preoblike, te smo trebali imenovati tvorbene načine. Dakle, na primjer, imali smo tvorenicu, proći ćemo svaku drugu kako bi iskratili vrijeme za koje ćemo provesti na tom zadatku. Znači, prva riječ bi nam onda bila kovačnica. Preoblika toga bi bila mjesto gdje se kuje metal. Analiza bila bi da je tvorbena osnova kovač, te sufiks nica, te bi to onda bila sufiksalna tvorba. Na primjer, imamo riječ priseban, koja bi bila zapravo osma nam po redu. Priseban, preoblika bi bila biti pri sebi. Analiza, imamo prefiks pri, imamo seb kao osnovu, te imamo an kao sufiks, te bi to onda bila prefiksalno-sufiksalna tvorba. Evo, znači, to nam je bio današnji sat. Ponovili smo tvorbu riječi. Ja vam se zahvaljujem na prisustvovanju i na sudjelovanju i nadam se da vam je ovo pomoglo malo približiti
našu tu tvorbu riječi koju ćemo pisati idući tjedan. Hvala na pažnji.